Krajem školske godine završila je osnovnoškolska avantura za sad već bivše osmaše i buduće srednjoškolce grada Rijeke. Najbolji među njima učenici generacije odazvali su se prijemu kod riječkog gradonačelnika. Lijepo se susret sa učenicima generacije, dakle to su učenici iz svih riječkih osnovnih škola koji su najbolji u svojoj generaciji i živjeti evo sa znanjem da ima toliko mladih, pametnih, kreativnih, ambicioznih ljudi je sigurno nešto što je garancija budućnosti daljnjeg razvoja grada. Iznimni uspjeh u školi i izvannastavnim aktivnostima, kao i uzorno vladanje, vrline su koje krase svakog od 23 učenika generacije. Iako je pred njima još mnogo posla, mladi su odlikaši poprilično ambiciozni. Pa vjerovatno Sušačku gimnaziju, ne znam da li matematički ili opće smjere. Šta planiraš biti jednog dana? Pa ne znam, razmišljam ili nutricionizam ili stomatologiju, tako nešto, vidjet ću još. Pa dalje, ambicioznim putem, htio bih upisati GAM opći smjer, a nakon toga, nažalost, moram priznati da me nekako putevi više vode ka stranim fakultetima, negdje vani u Europi. Međutim, ne dirajte mi ravnicu jer ja ću se vratiti. Učenici generacije na dar su dobili majicu s logotipom Europske prijestolnice kulture i knjigu pod naslovom Kako čitati grad, autorice Radmile Matejčić.